A kakva led, ništa, to je sve u redu. Sad ćemo mi to. Može ovako, evo. Ne smeta ovako. Čak je mira tu. Ćete vidjeti. Ovo mi je invalid Domovinskog rata, 4,5 godine u Hrvatskoj vojsci, dragovoljac. Dobro je, sve u redu. Mogu ja malo ruku? Predsjedniče, može da pače. Dečki. Hvala lijepo. Još jedan. Da. Tu smo. Evo ga. Evo i crveni tepih. Ja sam Milan, da ću se slikat sa mnom kasnije. Hoću, kako? Sad je iz Zagreba došli sad. Trebaju doći, ja sam ovdje da podršku. Pa je sve do